what is going to happen in the end, I'm not so sure, because some big players are around or behind this story. We'll see if we could stop it. We don't want to see our island destroyed for our kids and for some future generations who are going to come. Ja sam Damir Franolić, živim u Malinskoj. Malinska je jedno prekrasno mjesto na sjeveru otoka Krka. Sastoji se od 10-ak sela i 10-ak manjih zaseoka, koji se sada ne vide, jer je u posljednjih 50 godina ovdje sagrađen jedan grad, turistički grad, koji može primiti oko 40 tisuća ljudi. Život je ovdje lijep, standard je visok, nezaposlenih gotovo da i nema, ljudi se doseljavaju i naizgled je sve lijepo i krasno, međutim dogodio se poznati fenomen kada razvoj turizma počne uništavati sam turizam. Druge načine preživljavanja i sve se nekako okrenulo tamo 90. godina u smjeru, nažalost, prodaje djedovine za male novce u principu, i tu su se počele događati vrlo velike građevine. Kao što vidite, dan danas imamo zgrade po 7, 8, 10 pa i 15, 16 stanova. Prošla vlast bila je povezana sa nekim lokalnim moćnicima koji su bili povezani sa Državnim uredom za prostorno uređenje i urbanizam i donosili su prostorne planove koji su omogućavali takav masovan turizam i masovnu izgradnju. To je bila jedna mala mafija koja je vladala općinom na način da su se bogatili i da su provodili u stvari jednu politiku razvoja za svoje privatne interese. To se nekako počelo kontrolirati tamo negdje, recimo 2000-ih, počeli su se raditi urbanistički planovi, počeli su se raditi recimo nekakvi prostorni planovi koji su ipak malo na neki način ograničili takav način gradnje, međutim i dalje je to bilo velike zgrade na malim parcelama, jer je sve nekako otišlo nekontrolirano. Sada polako, kroz prostorno planiranje, pokušavamo se okrenuti održivom razvoju, općenito od energetskog održivog razvoja do onog kamo želimo postići da imamo zadovoljnog građanina, zadovoljnog stanovnika otoka, općine ili otoka. Svijest otoka Krka, pa tako i općine Baška, preko našeg zajedničkog komunalnog poduzeća Ponikve je vrlo visoka i odlučili smo se, s obzirom da imamo idealne geografske uvjete, visoku insolaciju za solarnu elektranu od 5 MW upravo na području općine Baška. Dakle, općina Baška ima zajedničko komunalno poduzeće Ponikve, gdje participiramo u vlasništvu sve jedinice lokalne samouprave. Ideja je nastala još prije više od 10 godina, možda već sada i 15 godina, kad smo usvojili strategiju nulte emisije stakleničkih plinova, dakle bez CO2, i krenulo se u ideju alternativnih izvora energije, a to je naravno solarni paneli, odnosno sunčana elektrana, kao i vjetroelektrana. Znači, moje ime je Alen Gršetić, radim u firmi Ponikve Eko Otok Krk. Znači, voditelj sam održavanja javne rasvjete na otoku Krku, a uz to se bavimo i energetikom. Za područje firme imamo 2 fotonaponske elektrane na Treskavcu. Fotonapone smo napravili 2012. godine kad država je poticala energetiku i davala je poticajnu cijenu, znači bila je gotovo 3 kune, što je 3 puta veća nego što je bila kupovna cijena od HEP-a. Dok smo drugi fotonapon koji smo napravili ove godine napravili iz razloga što imamo veliko postrojenje, kamo imamo sortiranje otpada i trošimo puno struje, te kako bi mu uštedili struju napravili smo svoju vlastitu fotoelektranu koju koristimo za vlastite potrebe i na taj način štedimo jer ne moramo kupovati struju od HEP-a. Now it's a very high interest
in installing solar panels, because now it's very good with the government. You can exchange, like I said, for one. Like the grid is like your battery now. And also there are some funding at the moment from the government that you can get between 40 and 60% for the installation. So it's very high demand for photovoltaic now. I think most is the thought that you can do self-sustain the home, that you don't have to pay nobody electricity or heating or something. I think this is the 90%. 10% or maybe more is the people think it's green energy. Of course, it's much better that you know that you produce your own energy, clean energy, then you buy it from some, I don't know, nuclear power or some LNG or I don't know where. Yeah? Cijeli otok je bio protiv izgradnje LNG-a i protiv tog projekta. Sve političke stranke na otoku su bile protiv toga, ujedinjene, međutim država je skoro nasilno provela taj projekt. Od početka je provođen netransparentno. Odabrana je lokacija Omišlja, iako su bile ponuđene manje osjetljive lokacije. Da apsurd bude veći, taj projekt je potpuno neisplativ. Dakle, cijeli otok Krk i cijela regija praktički je protiv LNG-a. Dakle, nije za LNG jer jednostavno ne možemo spojiti upravo ovo što ste i sami rekli, održivost otoka i LNG-a. I ne samo to, nego turizam smo razvijali najmanje 130, 140 ili 150 godina na ovom području i hvala Bogu živimo od turizma na direktan ili indirektan način, što je nespojivo s LNG-em. Po tom pitanju mogu izraziti jedno veliko razočaranje da nas država nije saslušala, da nije čula glas naroda, da nije pitala lokalnu sredinu što mi stvarno hoćemo i želimo. Evo, blizina našeg otoka Krka je nažalost sama po sebi možda kriva za to da se sve planiralo već i u prošlosti upravo na sjevernom dijelu otoka Omišalj, okolica Omišlja, jedno područje koje je ravničarsko bilo, kamo se najprije smjestila Petrokemija. Znači tamo imamo i terminal za brodove koji dovoze naftu. Znači imamo Jadranski naftovod koji evo ide praktički do Budimpešte i do Beograda. To je na neki način uteg, kažem, blizine otoka Krka prema kopnu. Ovo sa LNG-em je jedna stvar visoke politike, rekao bih to tako, kamo se ne sluša mali čovjek i narod koji to ne želi u jednom zatvorenom području. Znači Kvarnerski zaljev je jedan prilično zatvoren kraj. Znamo da svi razmišljaju o tome kako na neki način preraditi sve te naše fekalije, uključuje se biologije, sve ostalo, biološki pročistivači. Međutim, evo, ako je to tako veliki problem, ja ne vidim, ne mogu shvatiti kako netko nije primijetio da će LNG biti još puno veći problem. Za otok Krk to sigurno neće imati neke koristi. Jedino što ćemo mi biti neka poveznica preko koje će taj prolaziti LNG, a mi od tog nećemo dobiti ništa. I mislim da je naša generacija smatra da to nije potrebno otoku Krku, da se mi moramo okrenuti obnovljivim izvorima energije i da moramo biti sami sebi dostatni, a ove velike industrije, da mislim da nama to nije potrebno. My personal view is that it's not good. And I think most of the people from the island thinks the same. We will not benefit from this. In worst scenario, if some ecological thing is happening, we will lose tourism. 100% or almost 100% of us think against it. So we all feel like LNG is, first of all, a death for tourism, because tourism and industry doesn't go together, and we mostly live from tourism. On the other hand, we want to live green, so industrial living doesn't go with that well. We are strongly against it, and our government here on Krk is strongly against it too. Pitamo se tko će odgovarati ako se nešto dogodi. Pitamo se postoje li
neki evropski zakon koji će kazniti te ljude, budući da je Europa, pa može se reći skoro nametnula taj projekt. Da li će onda i Europa biti odgovorna za jednu ekonomsku i ekološku katastrofu koja će se dogoditi na ovom otoku?